Lovačko društvo Šibenik proslavilo je jučer 100. rođendan. Društvo danas broji 120 članova, a uskoro bi trebali dobiti i lovački dom. Vijenci, sveta misa, defile ulicama grada, sve to kao dio svečanosti kojom je proslavljena 100. obljetnica Lovačkog društva Šibenik. Pa to treba najprije zahvaliti svim našim bivšim članovima, osnivačima društva koji su znači davne 1913. osnovali društvo kao takvo i tijekom godina jedna ljubav prema prirodi, prema druženju, prvenstveno je održala društvo na ovim granama koje je danas na jednom okupu, bez obzira na sva previranja i sve ratove koji se desili u našoj prošlosti. Službeni početak slavlja obilježila su 3 divlja zeca. Uzgojeni u Dubravi, pušteni u Jadrtovcu, sve kako bi se obnavljao fond divljači u prirodi. Eto, sad smo pustili par komada, donirali smo, vidjeli ste u prirodi kako to izgleda, trče u dobroj su kondiciji i po informacijama koje imam da nema nas uzgajivača, za određeni broj godina bi nestalo divljeg zeca jer populacija divljeg zeca opada, šta uslijed bolesti, pesticida, predatora, u svakom slučaju kod prebrojavanja, u svakom turnusu ih je sve manje i manje. Ove godine šibenski lovci su na ovaj način, kaže nam predsjednik Šibenskog lovačkog društva Zoran Bajić, pustili 50 zečeva i 130 fazana. I upravo ta etika prema lovu razlikuje lovca od krivolovca. Pravi lovac ima srcu duše, a krivolovac to je onaj koji u stvari odstreljuje tu divljač, a ne pridonosi ništa društvu. Znači, u svakom slučaju mi lovci tretiraju nas kao samo lovce, ali mi obnavljamo divljač, obnavljamo fond divljači, čuvamo prirodu. Znači, tu je neka razlika, a krivolovci samo odstreljuju divljač, znači oni nemaju nikakav etiku prema lovu. Šibenski lovci ipak su najponosniji na činjenicu da bi se nakon 100 godina postojanja mogla realizirati ideja o vlastitom lovačkom domu u Staroj Kavi na Jadrtovcu. Izvojeno već 5000 kvadrata, mi smo geometri su ga ucrtali, ono je već išlo u Zagreb u ministarstvo, pravomoćnost je stigla, sve smo suglasnosti dobile od Hrvatskih šuma, od grada, od županije, tako da u vrlo kratkom roku i vremenu. Šibenski lovački savez među najstarijima je u Hrvatskoj. Društvo danas broji 120 članova, a lovačko područje na kojem djeluje obuhvaća Srimu, Jadrtovac, Donje Polje, Vrsno i Podine. Sezona lova počinje početkom studenog, traje mjesec i pol dana, osim zeca i fazana u posljednje vrijeme na našem području obitava divlja svinja. Ta divlja svinja ima je prilično dosta. Na Srimi smo i prije 2-3 mjeseca 25 izišlo ih je vani. To je se raskotilo strašno puno i mi smo po novom lovno-gospodarskoj osnovi dobili za odstrel 12 svinja u našem ovom lovištu Donje Polje, a 6 na Srimi. Za svoj rad Šibensko lovačko društvo ove će godine biti nagrađeno i od strane grada. Na svečanoj sjednici u petak uoči blagdana Svetog Mihovila i Dana grada društvo će primiti nagradu grada Šibenika.